rogava, zaljubljen do ušiju. I dok su moj brat i moja sestra uspješno otpočinjali nove veze, dok su se moj otac i moja mama slagali kao nikada prije i ulicom ispred našeg stana šetali držeći se za ruke. Ja sam živio sve gore i gore, bez ljubavi i bez sreće. Nisam znao jel mi je lošije u školi dok sam u Lanjenoj blizini ili kad sam kod kuće daleko od njenog prelijepog lica. Primijetio sam još jednu promjenu. Naime, nekad sam znao gledati film i uživati u njemu. Uživio bih se u filmsku priču i zaboravio na sve na svijetu. Sva bi mi pozornost bila usmjerena na junake, koji pred mojim očima idu iz jedne napete scene u drugu još napetiju. Tako je bilo nekada, dok sam bio sretan. A otkako je moj život ušla lana, ni filmove ne mogu više gledati u miru i sužitku.